Dragi gledateljice, poštovani gledatelji, dobran večer. Moj večerašnji gost je saborski zastupnik i predsjednik Zagrebačke organizacije socijaldemokrata, gospodin Davor Bernardić. Dobro večer, gospodine. Dobro Bernardić. večer i pozdrav svim gledateljima televizije Jabuka. Hoće li najtrofejniji košarkaški klub Cibona otići u stečaj ili će ga ipak netko spasiti? Pogledat ćemo zajedno u prilogu kolegice Marije Pajić. Sukob Zagrebačke gradske skupštine i gradonačelnika Milana Bandića ne jenjava. Najnovija žrtva političke osvete gnjevnog bandera sa je legendarni košarkaški klub Cibona. Kada gospoda, novi predsjednik Cibone i novi direktor Cibone donesu papire koje sam naložio, a zna kolega Lovrić, je li tu kolega Lovrić? Biba, biba. biba je to, ali lo, kolega Lovrić je bio na svim sastancima sa mnom. Onda ćemo početi davati novce u Cibonu. Inače, do tada nema ni lipe iz grada i dok Skupština kroz prijedlog sanacije traži rješenje kojim bi se spriječilo gašenje najtrofejnijeg hrvatskog kluba svih vremena, gradonačelnik Bandić gura Cibonu u stečaj, što osim gubitka pravnog statusa podrazumijeva i definitivan gubitak prava natjecanja u Euroligi, a vrlo vjerojatno i regionalnoj. Steće može biti u Kamenskom i brodogradilištu Viktor Lenac i ne znamo, u trgovini Pevec, ali ne može biti u Ciboni koja je udruga građana pa bojim se da to neće biti gašenje, gašenje samo košarkaškog Cibone, nego jednim velikim dijelom i gašenje hrvatske košarke i bojim se da će nakon toga hrvatska košarka izgubiti ono svoje mjesto na košarkaškoj karti europe i svijeta koje je do sada imala iako po sportskim kriterijima Cibona ima pravo na sudjelovanje u najelitnijim europskim natjecanjima, čini se da bi joj ipak mogla presuditi politika. Prema dosad viđenom aktualnom gradonačelniku, od sportskih uspjeha važnije su nekretnine, a one u Ciboninom slučaju vrijede 60 milijuna kuna, što je osjetno više od ukupnog Ciboninog duga. Steće ide onaj gdje ima puno više dugova od imovine. Međutim, imovina Cibone je veća nego što su dugovi Cibone. Pa i to je jedan razlog da, iako velim u sportu, kod nas to konkretno ne dolazi stečen, bi značilo likvidacija kluba. Ja se nadam da će Gradska skupština učiniti napora i svi ostali bi trebali. Jer na konc grad, ovaj grad Zagreb i država moraju reći je li nam treba, je li Hrvatskoj treba jedan takav klub koji je 20 godina kontinuirano igra u Euroligi, je li nam to treba i hoćemo li to financirati. A ako kažemo da da, onda to treba financirati, Ako kažemo da ne, ali onda to treba biti odluka, onda to biti jasna odluka da je to, da je to ne zato što se ne želi, a ne zato što Cibona to sportski ne može ovoga osigurati. Prije 25 godina Cibona je bila europski košarkaški gigant. Gdje god su se pojavili draženi prijatelji, bili su strah i trepet. Na Ciboninim rezultatskim uspjesima s kraja 80-ih i infrastrukturalnim potrebama univerzijade, kod spojišta dviju pruga između Savske ceste i tadašnje Končareve, a danas Stratinske ulice, niknuo je sportsko-poslovni kompleks Cibona-Neboder, dvorana i Cibonin prolaz. U tom kompleksu Cibone se radi o dva broja. Jedno je Savska 28 jedno je Savska 30. Savska 30 je Koškaški centar Dražen Petrović i to ona je Lipsa, ona dvorana. A sportsko-poslovni kompleks na Savskoj 28, koji obuhvaća poslovne prostore koji su pretežno vlasništvo Cibone, pa ima i nekih firmi koji su, Pa Privredna banka, pa Agrokor je vlasnik ovoga nebodera tamo, evaj, prema tome koji su nazvali to Mirkova cigara, tako kad smo to nagradili za Univerzijadu. I, I to na tim poslovnim prostorima je Cibona uknjiženi, gruntovno uknjiženi vlasnik jer do tih prostora je Cibona došla kao i do dvorana, mi smo dvoranu Kupili, kupoprodajne ugovore smo kupili i dvoranu i kupoprodajne ugovore smo kupili te poslovne prostore od građanog poduzeća Gortan i platili sa računa Cibone. Imali masu akcija skupljanja tih novaca u široku pomoć našeg naroda i svih ostalih. Mi smo došli u račun toga. E sad, neko... neko Govori o tome, veli, to nije naše. Naše, postoje u pravnoj državi, svi dokumenti su tu i to se lako vidi. Cibona se upisala kao vlasnik na sve poslovne prostore u Ciboninu prolazu. Riječ je o ukupno 30 uknjiženih lokala i 6 neuknjiženih. Ostali poslovni prostori, osim što su pod hipotekom, odjednom su postali privlačni gradskoj upravi na čijem je Čelo Bandić. Svi ti poslovni prostori su zaista vlasništvo Cibone nema nikakvog razloga da bilo tko osporava to nesumnjivo ne, ne ovoga što je Cibona pravnim putem stekla. Nakon punih 14 godina gradonačelnik se sjetio da bi ti prostori zapravo mogli biti njegovi. Revizija gospođe Kratić je bila u Ciboni. Nismo dobili ni revizijski izvješće. Nismo dobili ni izvješće ono koje smo mi govorili da se utvrdi točna kvadratura prostora koji, koja raspolaže Cibona i koja se komercijalizira koliko je fakturirano, koliko nije i kolika je stvarna kvadratura. Mi moramo tamo podvući crtu i napraviti čiste račune da bi gradonačelnik preko ureda, ne ja, ne dajem ja opet ništa, naložio da se obaveza prema Košarkaškom klubu Ciboni izvrši. Dok to ne bude došlo u grad, u ured i u kontroli ono što je kolega Herak radio, nema ni lipe u Cibonu. Očekivanu sanaciju kluba Bandić je već pokušao obstruirati podizanjem tužbe, a čelnici Cibone s gnušanjem su odbili ideju o stečaju. U kojem je uloga upravitelja bila namijenjena ni manje ni više nego Bandićevu intimu su odvjetniku Perilozici. Lozici. smo mi došli u situaciju da saniramo taj naš dug, ne, putem, putem određenih investicijskih stranih fondova, koji su spremni da uđe, jer vide to su i svoj neki poslovni interes s tom, sad se onemogućava u tome, jer sad grad je nas tužio da, da, je grad vlasnik tih prostora. Jasno da on nema nikakve šanse na sudu, da je to čisto sve ko suda, ali smo mi sad blokirani da ne možemo rješavati ove probleme, a mi, mi već danas pol stvari sanirali. Nije jasno ni kako bi u ovom kriznom vremenu grad Zagreb uopće mogao ispoštovati preuzete obveze dužnika prema Zagrebačkoj banci teške 23 milijuna kuna, kad je svima jasno da Bandić novaca nema.